E pa dragi naši, i toj 2015. godini službeno je stigao kraj. Na ono što radimo krajem svake godine, osim neumjerenog uživanja u jelu i piću, je pomalo bezobrazno laganje samih sebe. Uvjeravamo se kako ćemo baš do godine napokon dati sve one ispite na faksu, ponovno krenuti u teretanu, slušati manje Petra Graše i zaraditi dovoljno da kupimo novu konzolu ili grafičku karticu. S druge strane, ne lažemo vam kada kažemo da prvi mjesec 2016. gamerima donosi, ha, valjda sve što možete zamisliti. Ozbiljno, zamislite bilo kakvu igru i šanse su otprilike 96,54% kako se nešto slično nalazi u ponudi ovog mjeseca. Evo, sad ćete vidjeti. Assassini i Templari recimo. Jedan Assassin's Creed godišnje očigledno nam je bio premalo, pa je Ubisoft pripremio novi trend. Izbacivat će nam jednog mjesečno. Dobro, tako je barem u prvom i drugom mjesecu ove godine. Nakon prošlogodišnjih Chroniclesa u Kini, sljedeći nas vodi u zemlju Taj Mahala i gospodina Mahatme Gandija. Riječ je opet o side-scrolling download naslovu veoma zanimljivog umjetničkog stila u takozvanoj 2,5D perspektivi koji će nas postaviti u središte rata između Sika i Britanaca. A kakav bi to mjesec bio bez barem jedne igre sa zmajevima? Loš, eto kakav. Dragon's Dogma Dark Arisen u isto je vrijeme re-release, ali i ekspanzija. Originalna igra stiže s novom regijom, questovima, neprijateljima, oružjima i hrpom drugog sadržaja. Zajedno sa svim originalnim sadržajem RPG-a, posebno hvaljenog zbog otvorenog svijeta i interesantnih borbi s bosovima. Ako ste u uvodu kao idealnu igru ovog mjeseca odmah zaželjeli malo klanja dobrih starijih zombija, bogovi gaminga uslišili su i te molbe. HD remaster Resident Evil Zero, kao što mu naziv kaže, fokusiran je primarno na kozmetičko uljepšavanje ovog prikola, tako da nemrtva gospoda izgledaju znatno ušminkanije nego kad smo se s njima družili prvi put. Tu je i nova, najlakša postavka težine za novo pridošlice, što vama sigurno ne treba, ali i Wesker mod koji omogućuje prelaženje igre u ulozi popularnog negativca Alberta Veskera. Jonathan Blow, kreator popularnog puzzle platformera Braid, sav je zarađen novac i posljednjih 5 godina svog života uložio u The Witness, naslov koji će nam ovog mjeseca donijeti onu prijeko potrebnu dozu vježbanja moždanih vijuga. 667 zagonetki čeka nas na misterioznom otoku koji nas posebno privlači svojim predivnim vizualnim stilom. Oni najsitni čavi moći će se sa zagonetkama zabavljati preko 80 sati, pa jedva čekamo posvjedočiti igri koju PlayStation Blog naziva jednom od najvažnijih u 2016. A što kažete na preko 200 igrivih likova iz Avengera, Kapetana Amerika, Ironmana i Thora i to napravljenih od Legića? Može? Ma kako ne bi moglo? Vrijeme je da spasimo Lego svijet od zlikovaca i pritom se prokleto dobro zabavimo, rekreirajući većinu epskih scena iz popularnih blockbustera. Kao šećer na kraju čeka nas ponovno druženje s ikonom gaminga, gospođicom Larom Croft. Nakon što su vlasnici Xboxa već uživali u novom Tomb Raideru prošlog mjeseca, sve upućuje na to da nam nova igra stiže i na PC krajem ovog mjeseca, a u odnosu na prethodnika donosi više svega. Više opreme za sakupiti i unaprijediti, više zagonetki za riješiti i više grobnica za istražiti. Više sreće, više ljubavi, više zabave. Dobro, sad već zvučim kao reklama za kolu. I to bi bilo to, mili naši, 6 najvažnijih igara prvog mjeseca nove 2016. godine po našem izboru. Ima toga još, naravno, pa svakako bacite oko na punu listu igara u prvom mjesecu na našem portalu, imate link u opisu ovog videa. Naravno, nemojte zaboraviti ni na naš izbor najboljih igara prošle godine, Zlatni Dabar 2015 kreće upravo danas. I vi ste tu vrlo bitni jer vi birate koja će igra dobiti našeg Zlatnog Dabra. Pa navratite na HCLHR forum da ostavite svoje glasove u Zlatni Dabar 2015 pod forumu. I ništa, budite dobri, oprezno s tim sarmama i francuskim salatama i nemojte lagati, ni sebe ni druge. Lajkajte, šerajte ovaj video, preplatite nam se na kanal i pričajte roditeljima i susjedima kako je HCL najbolji. Vidimo se!